Iako je jedan od vodećih proizvođača gumene galanterije za motorna i teretna vozila, Continental također proizvodi i razvija originalnu opremu te zamjenske dijelove, počevši od pogonskog prijenosnog remenja i pripadajućih komponenata do kompletnog remenskog sistema. Danas ćemo se posebno pozabaviti zupčastim i prijenosnim remenjem koji su jedni od najvažnijih dijelova motora. Zanimljivo je napomenuti da danas u svijetu svako vozilo ima barem jedan ugrađeni dio iz proizvodnog programa Continentala, što dovoljno govori o raširenosti i kvaliteti samog proizvođača. Danas predstavljamo set za zamjenu zupčastog remena, znači kompletan set koji sadržava sve elemente koji su potrebne za zamjenu. Sadržava pumpu vode, sadržava napinjače, rolice i sam zupčasti remen. Zupčasti remen možemo smatrati na neki način žilom kucavicom svakog motora, bez obzira da se radi o benzinskom ili dizelskom motoru. Zupčasti remen vrši vrlo važnu funkciju spoja i povezivanja, sinhronizacije rada koljenastog i bregastog ili bregastih vratila i na taj način omogućava rad motora. Vijek trajanja zupčastog remena ovisi prije svega o specifikaciji koju je izdao proizvođač vozila. Najčešći interval zamjene zupčastih remena je negdje između 80 i 90 tisuća kilometara, međutim, mnogi proizvođači propisuju i njegovu izmjenu ovisno o njegovom isteku trajanja. Continental je toliko pouzdan da daje 5 godina jamstva na sve svoje proizvode, pod uvjetom da su proizvodi ugrađeni po specifikacijama proizvođača i sukladno svim uputama koje stoje u proizvodu. Statistički podaci također pokazuju kako je riječ o izuzetno kvalitetnom i pouzdanom proizvodu. Zupčasti remen tijekom svog rada u vozilu mora ispuniti vrlo težak zadatak. Znači, tijekom cijelog svog vijeka mora osiguravati stalnu napetost i fiksnu vezu između bregastih i koljenastog vratila. Naravno, taj zadatak utiče na njegovu konstrukciju i najčešći kvarovi remena nisu pucanje remena i njegova dezintegracija, već njegovo postepeno istrošenje. Mogu se tako istrošiti da dođe do preskakanja remena, što također može uzrokovati kvar na motoru. Također, pod uticajem drugih stranih faktora, recimo ulja, rashladne tekućine i ostalih medija koji mogu procuriti, načeti gumenu konstrukciju remena, može doći do postepenog raslojavanja remena, odnosno pucanja dijelova konstrukcije remena. Stoga je potrebno prema preporuci proizvođača provoditi stalne kontrole remena pri servisnim radovima kako bi se uvidjeli eventualni nedostaci na vrijeme. A u trenutku kada dođe vrijeme za zamjenu, remen je potrebno svakako zamijeniti zajedno sa svim ostalim pripadajućim rotirajućim dijelovima i taj način osigurati novom remenu dugovječnost i pravilne uvjete za rad. A pri servisnim radovima izuzetno je bitno pravilno rukovanje remenom. Vrlo je bitno da se remen pri ugradnji ne savija i da se prilikom postavljanja vodi računa da se ne oštećuje sa alatom, da ne dolazi do pretjeranog zatezanja i kada se remen jednom montira i namjesti na pravilno zategnuti momenat, više nema potrebe za dotezanjem remena. U Tokić poslovnicama možete pronaći većinu Continentalovih proizvoda za mnoge modele automobila.